Otkako je kalendarski nastupila zima, temperatura vazduha u Posavini to ne potvrđuje. Dugotrajno visoka temperatura za vodoba godine uzrokuje probleme kako ljudima, tako i životinjama. Iako su već više od 20 dana temperature u Posavini iznad prosjeka za ovo doba godine, dodatnu teškoću stvara posavska magla i vlaga, čije se posljedice već zabrinjavajuće odražavaju na zdravlje ljudi i životinja. Pored toga što sam navela da su znači to problemi u vidu slabosti, malaksalosti, blage vrtoglavice ili čak i jače vrtoglavice, možemo zabilježiti nekoliko iznenadnih smrtnih slučajeva, što je za nas, da tako kažem, malo iznenađenje, jer je nekoliko mlađih ljudi naglo umrlo. Za ovakve okolnosti se preporučuje mirovanje, provjetravanje prostorija, uzimanje puno tekućine, umjerena ishrana. Ovakav temperaturni poremećaj gdje se bilježe temperature koje su neprimjerene zimi, uzima svoj danak i u prirodi, a prve na udaru su se našle pčele. Potraje li ovakvo vrijeme, može stradati i voće i povrće. Temperature su povećane, to ovaj stvar ako pčela zbunjuće ponašanje, one sada već zamišljaju da je proljeće stiglo. Ukoliko se ne dogodi normalizacija vremenskih uvjeta koji trenutno djeluju, može se dogoditi da dođe do podbačaja, odnosno do smanjenja prinosa u poljoprivrednoj proizvodnji. Ako uzmemo da su pčele najbolji indikator prirodnog procesa i da su glavni faktor u oprašivanju našeg prirodnog hranidbenog lanca, ovakve vremenske neprilike mogu napraviti velike štete u budućnosti.